Nedavno smo obnovili Trg Svetog Trojstva u Tvrđi, no po završetku radova broj stalaka za bicikle značajno je smanjen, upozorio je predsjednik osječkih socijaldemokrata Domagoj Hajduković. Dodaje kako to onda dovodi do nemilih prizora, kakav se kaže i sinoć mogao vidjeti u samom središtu osječke barokne jezgre. Volio bih da smo mogli ovu presicu imati recimo sinoć i da ste mogli vidjeti iz prve ruke koliko je bicikala bilo ovdje, kako su bili parkirani, kako su bili privezani, oštećivali su i nove klupe i samo drvo ginka koje bi trebalo biti zaštićeno i cijela konfiguracija trga je napravljena tako da ga se zaštiti. Socijaldemokrati su uputili na ovu temu i upit prema gradskoj upravi iz koje je stigao odgovor kako planiraju postaviti dodatne stalke za bicikle, no u stranci smatraju kako to neće biti dovoljno, te dodaju kako je slična situacija i u drugim dijelovima Osijeka. Pozivaju stoga gradsku upravu da se ozbiljnije pozabavi ovim problemom i to sada, dok je sezona tijekom koje veliki broj građana koristi bicikle. U stranci ističu i kako je ovo daleko od jedinog prometnog problema u gradu na Dravi. Ne možemo ne primijetiti da radovi na modernizaciji tramvajske infrastrukture u Županijskoj ulici daleko su u kašnjenju. Radovi su zapravo započeli sredinom siječnja i to od poteza Konkatedrale do kružnoga toka. Sada je sredina godine, niti jedna od prometnih ulica nije u potpunosti završena. U međuvremenu su se i radovi proširili i na Vinkovačku ulicu. Radovi u Županijskoj ulici su prema riječima dogradonačelnika Vulina trebali biti gotovi do 25. svibnja, no centar je i dalje raskopan, a otvaraju se i nove dionice bez završetka prethodnih, upozoravaju socijaldemokrati. Smatraju kako gradska uprava ima dužnost bolje obavještavati građane o tijeku radova, ali i svim zastojima. Zašto radovi kasne, zašto tjednima nismo vidjeli niti jednog radnika na tim dionicama, nego smo vidjeli samo prazne, ugašene strojeve i to u našem centru grada. Stoga mi s ovoga mjesta tražimo od grada, od investitora kao investitora gradnje, tražimo službeno očitovanje o nastaloj situaciji i razlozima kašnjenja na toj dionici i da o tome što prije moguće obavijeste i javnost. Građani imaju pravo znati je li došlo do nestašice materijala ili radnika ili izmjene projektnog rješenja ili je ipak problem financijske prirode, kazala je predsjednica Županijske organizacije socijaldemokrata. Otvaraju se radovi na novim dionicama bez završetka prethodnih, centar je raskopan, privremene regulacije prometa su svakakve, a naša gradska vlast očito je već na godišnjem odmoru i ostavila nas je u prometnom kaosu, zaključuju u stranci.